jedina šansa. Snađe li te patnja, ne budi buntovan, ne govori to nije moguće, sve drugo samo ne to. To jednostavno ne mogu prihvatiti. To je preteško, nepravda koju ne mogu podnijeti. To nipošto nisam zavrijedio. Patnja je tajna. Ona se iznenada pojavi brutalno i bez imalo sućuti. Nesreća, bolest, tjelesno oštećenje, stramputica kojom je krenulo naše dijete, smrt voljene osobe. Ti se gušiš u nevolji, najradije bi sve odbacio, sve zaboravio, ali to je zabluda koja patnju čini još težom. Pokušaj prihvatiti svoju patnju. Možda ti uspije postati novim čovjekom, mnogo dubljim i bogatijim, boljim, osjećajnim prema drugima. Pokušaj prihvatiti činjenicu kakva jest. To je tvoja jedina šansa. Patnja čini tvoje srce većim, širim i otvorenim za nedokučive radosti. Očvrsnut iskustvom vlastite patnje, mogao bi postati spasonosnim pristaništem za ljude u velikoj nevolji.